drugi put tradicionalno obilježavamo dane kruha na poseban način uz donatorski doručak u kutku sreće. Udruga osoba s invaliditetom je inicijator ove manifestacije i tu imamo više ciljeva koje ostvarujemo kroz ovaj projekt. Prije svega u fokusu su nam djeca i zaposlene osobe s invaliditetom, naši dragi gosti, taj vid inkluzije. Danas oni imaju priliku ovdje razgovarati, kao što vidite, sa predstavnicima gradske i županijske vlasti. Svi su se rado odezvali ovom druženju da se malo počastimo. Oni su se potrudili da naprave te domaće proizvode, domaće specijalitete, domaća pića. Mi smo na usluzi naših poslanica, njih 9 radi u ovom kutku sreće. Svi imaju plaću, svima ide radni staž, svi su sretni, zadovoljni. Čekali su od kad smo najavili prije 10 dana ovaj dan, kad će doći, da nam dođe puno gostiju, da oni poslužuju. Nama je jedini i najveći problem manjak dometa ovih radnih dana. Već smo apelirali i pozivali građanstvo da nam se odazovu. Danas sam se našala na poziv, nam svi dođu. Apsolutno svi, niko nije rekao da ne može. Svi su našli vremena i došli su danas da ovdje budu s nama. Evo, dragi Bog misli na nas, pa nam je lijepo i vrijeme. Tako da ćemo prikupiti jedan prilog koji će ići za rad radionica, gdje dolazi oko 40 djece sa smetnjama u razvoju i 9 uposlenih. To je zaista jedna vrijedna akcija, jedan projekt hvale vrijedan. I još uvijek nije prihvaćeno kako bi trebalo. Ljudi misle da je to samo za osobe s invaliditetom. Ovo je javni prostor, do duše, oni se osjećaju svoji na svome. Grad nam je dodijelio prostorije, pomaže nam, županija nam također daje vjetar u leđa, pomaže kad treba. Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom vraća doprinose i po javnim pozivima osigurava te neto plaće za naše poslanike, tako da mi idemo uvijek s novim projektima, nabavljamo sve ono što nam treba, zaista smo opremljeni, nemamo riječi, vidjeli ste i sami, imamo sve, samo treba više druženja, a u ovo vrijeme mislim da nam to svima treba. Pričali smo sa štićenicima Božom, ovo je za njih sigurno jedan veliki. To je za njih životni san i jedno veliko iskustvo. Oni su jedne novi ljudi u odnosu na 2 godine prije kad su prvi put došli, kad su prvi put uzeli tacu da posluže. Sad su oni već profesionalci u svom poslu i zaista nema nikakve primjedbe, samo treba s njima lijepo kao i sa svima. Kad je organizacija u redu, posao ide, nikad nam se gost nije požalio, niti smo mi imali bilo kakvu primjedbu. Ako se nešto spontano pogriješi, to nam se svima događa, ali nikakvih mi problema nemamo u radu s našom djecom. Odnosno, to su odrasli ljudi. Nova strategija kaže da koristimo termin odrasle osobe s invaliditetom, jer svi imaju više od 18 godina, ali nekako je ostalo u nama kao to su vječita djeca, naša draga dječica. Ovi djece sa osobnim potrebama
i tu smo redovito smo tu izlazili u susret i pomagali koliko je se god mogu i ne može se nikad tu pomoći koliko bi trebalo. Ima tu još prostora gdje moramo svi dati svoj doprinos da bi omogućili ovoj djeci da i oni jednostavnije funkcioniraju u životu. A danas znamo svi da i onima koji imaju manje problema što se tiče fizičkog zdravlja, vidimo kakav je gužva u prometu i u životu, nije jednostavno uopće, tako njima možete misliti kako je i njima. Zato trebamo svi dati od sebe maksimalno i omogućiti njima što jednostavniji i funkcionalniji život. I evo, županijska vlada i do sada i budući će apsolutno podržavati sve aktivnosti koje se tiču uključivanju djece, odnosno osoba sa posebnim potrebama u društveni život i javni život naše grada i županije. Kako je vama danas ovdje bilo? Vjerojatno neobičan dan. Prekrasno je, moram reći, evo cijela vlada je tu. Želi smo time pokazati naš interes i na neki način zahvalnost našoj udruzi županijskoj invalida koja je ovo na neki način sve to organizira i mi želimo pokazati ovim našim gestom da su oni nama vrlo bitni i da ćemo i buduće raditi na tim zajedničkim projektima koji će uključivati naše sugrađane sa posebnim potrebama u život, znači u društveni život i omogućiti im da se oni osjećaju bitnim za kao građani. Oro ima nebo, riba ima more, jele ima šumu, a rog ima gore. Oro ima nebo, riba ima more, jele ima šumu, a rog ima gore. Aja! Jeste vrijeme odrasto što je volio.